Zima, e pa šta? Svaki čovjek, bez obzira bio ljubimac hladnoće ili ne, volio zimske čari, igrarije, na prelijepom bijelom pokrivaču ili ne, mora da prizna jednu stvar. A to je, zar ima išta ljepše od dječjeg osmijeha i osmijeha divni ljudi koji uživaju u svim blagodatima koje snježni pokrivač nudi? Tutmić produkcija je u posjeti jednom gorostasu u srednjoj Bosni, koji prkosi svojom visinom, širinom i svim prirodnim blagodatima koje nosi sa sobom. Planina Vlašić je sinonim ljepote prirode i njenih stanovnika. Jedan srdačan i jedan veliki pozdrav odavde svim gledaocima širom svijeta Tutmić produkcije sa čuvene i najljepše planine ovdje u srednjoj Bosni, a to je planina Vlašić. Danas naš domaćin i čovjek koji će nam u najljepšem svjetlu prikazati ovu planinu i njezine ljepote je Ferid Mehić. Inače čovjek koji je rođen ovdje na nadmorskoj visini preko 1000 metara. Ja sam rođen i živim u Mudrikama. Ovo je jedna, mi smo na planini Vlašić, znači Mudrike su sastavni dio planine Vlašić, mi vežemo sa Babanovcom i gore dalje je Rele, gore su dalje Kraljice i ostali. Prvo kad smo, znači 95. i 7. došli, ovo sad što vidite ovih objekata, ovo ništa nije bilo. Znači ovo je sve voljom i ljubavlju za ovu planinu, za ovaj kraj napravljen. Ovdje dolaze, dosta smo mi mještani napravili, lokalci, ali ovdje dolaze ljudi sa strana i ulažu milione. To ćemo danas da vam pokažemo, da obiđemo, da vidite. Znači u zadnje vrijeme od Arapa, prije od ovih naših lokalnih biznismena iz Tešnja, Gračanice, Zence, Viteza i tako. Vlašić ima da ponudi za svakoga i u svakom vremenskom periodu. Proljeće, ljeto, jesen, zima. Ovdje je svako godišnje doba je lijepo. Jedino nije nekad kad su velike one mečeve i to tad nije lijepo nigdje, normalno. Ja. Pa ni ovdje malo sakriji se, imamo se gdje sakriji. Za nas ovdje, kao što vidimo u pozadini, u stvari, ovo je jedna mala skijaška staza za djecu. Sam naziv to govori tako. Feride, planina Vlašić je jedan sinonim ovdje za Bosnu i Hercegovinu, uopšte za srednju Bosnu pogotovo. To je planina koja doseže najveću kvotu visine. Koja je najveća visina planine Vlašić? Najveća kvota visine planine Vlašić je Paljenik, koji je visok 1943 metra. Dominantan je u srednjoj Bosni svojim, Vlašić je dominantan svojom površinom. Čak govori da obuhvata 7% Bosne i Hercegovine. Ono obuhvata na 10 opština gravitira u Bosni i Hercegovini, ali ovo znači vrh. Vrh je znači na opštini Travnik, Babanovac i ovdje su glavni turistički potencijali i za ubuduće. Jer Vlašić ima dušu. Vlašić ima za svaki period godine ima svoje ljepote. To treba samo onaj ko dođe i osjeti Vlašić, to može vidjeti.
I normalno ko voli Vlašić, mi starosjedioci volimo Vlašić. Da. Ali ja se divim onda ljudima koji su došli sa strane, došli su ljudi iz Tešnja, iz Gračenice, iz Gledajca, iz Viteza, ulažu u planinu. Čak sad dolaze i Arapi, Saudijske Arabije, iz Katara, ulažu u planinu. I znači da mi koji smo, ti naši stari koji su živjeli, nisu živjeli bez veze. Znači, živjeli su u ljepoti. Ovo nema, rijetko ćeš ti ovo vidjeti. Vlašić kao Vlašić iz godine u godinu sve se više razvija i sve više na putu da postane glavna turistička atrakcija uopšte u Bosni i Hercegovini ovdje. Ono što si ti sam rekao u uvodu, Vlašić u stvari pokriva, znači sva godišnja doba ovdje čovjek ima rekreaciju i zanimanje na ovoj planini. Osim svijete rekreacije i toga ovdje posjedite kako obilje zdrave hrane na ovoj visini gdje ljudi, stanovnici ovdje, znači drži raznu stoku, ovce, da, meso, mlijeko, sir. To je jedan čuveni, u stvari ne trebamo ni govoriti, jedan brend u svijetu. Da. Vlašički sir, je li tako? Vlašički sir je poznat svugdje. On se može proizvoditi od ovaca, od krava, od koza i proizvodi se. Znači, to je jedan brend koji je vrh. I šta je ovdje još interesantno? Ovdje se sad ulaže dosta u sportski turizam. Napravljen je jedan stadion koji je koštao neki 5 miliona eura, tako nešto govori. Plus ima sportska dvorana na 1250 metara nadmorske visine zatvorena, znači gdje može primiti, da se neće postiti svih, da dođu i ne znam ko, da igraju košarku, rukomet i ostale reprezentacije, bilo čega, znači zatvoreno. Interesantno za ove naše goštake. Znači, na ovoj planini mi smo rođeni svi preko 1000 metara nadmorske visine. I mi smo se tu i opstali, snašli tu, kako se već snaši neko u gradovima. Mada oni u gradovima imaju neke pozitive. Ali imaju zato negativa, prvo što im ne valja zrak, zimi, sve jedan grad, to se osjeti. Ja, na primjer, kad dođem bilo koji grad, zimi dole, da li u Travnik, da li u veće gradove, to ti osjeća da nije isti zrak ko što ja mi dišemo na Vlašiću. To nije ni slično. Dalje, ovdje je čista voda, prirodna. Znači ovdje moraš sa izvora koji je izvor napravljen, urađen, moraš na fine izvorske čiste vode koja nema nikog zagađenja. Jedan dio programa ovdje u stvari, znači ovo zimsko sad, znači škola skijanja. Onaj koji ima volju da bude na skijama, a nije stručan s tim, znači ima ovdje škola na Vlašiću gdje može se obratiti da to ide tako. Tako je. To su kursevi, svaki dan to ide tako. Je, da. Kakav je način procedura prilaska tome, jel se mora prijaviti? Tako je, dođe kod nas, dogovorimo se sve od 9 do 4 sata, otprilike vam kreće obuka, kad vama odgovara, tu krenemo. Početni ovdje poligon, osnovna abeceda se uči ovdje, nakon toga vodimo i djecu na lift dole, malo naprednija, carving tehnika, paralelna tehnika, puštanje, dizanje na liftu, sve znači da budu spremni učenici od 7 do 77 godina, znači da mogu na svakom skijalištu da voze. Noć, malo vas, ako umorim se,
Hajrane, hajrija, e, Tučmić, Tučmić, gledao sam i sa njegovom majkom, sve sam. Ti si ovdje isto škola skijanja. Sve škola skijanja. Vidi sad ovo. Ovo je znači ovdje jedan projekat koji je ovdje znači započet, da bi svi ljudi koji dođu imali ovdje način relaksacije. Da. Oni koji nisu vični skijanju, znači ovdje ima pravo da uči. Ovdje se mogu pravo. I ovdje ste vi u stvari kao škola, kao instruktori i kao ljudi otprilike koji nadgledaju samo skijanje ljudi da se ne bi ko povrijedio tako. Bravo, bravo, upravo tako. I gdje mi reći kako se osjećaš ovdje na familiji? Super, odlično. Vidim, zarumenio se, ti zrak, lijepo. Djeca oko nas, ljepota, idila, vidite, ferije i tako. A vidim ja odmah očima, a gdje mi kažeš da gledaš svaku noć? Tako, umorim se, ali malo nešto od vas pusti. Ili su zmije, ili je ovo, ili je hajrija i kako se zove. Brajko, brajko. Bojete, tako to, pomalo. Jedan, dva, ništa. Nastavi. Hvala ti puno. Kakav je osjećaj kad Hercegovac dođe ovdje na planinu Vlašić? U ovu ljepotu, ove čiste žave iz zraka, mada u Hercegovini dole kupres ima, ali tako? Da. Skijaške staze predivne, to sam vidio. Blidnje, Blidnje isto, nacionalni park Blidnje. A da mi kaži, koliko su dole nadmorska visina ta? Pa ima i... Ima 1000, ja mislim, i 800 metara. Aha. I ti si, Max Uzile, došao sad ovaj vikend da provedeš ovdje na planinu Vlašić? Došao sam ovdje da probam, da vidim kako je na Vlašiću prvi put mi ovdje. Hoću da isprobam. Kako se sviđa, ne mre? Kao ovdje, super. Prva zapažanja, ono, baš lijepo. Prva zapažanja, super. Malo je velika gužba, ali evo, snađemo se. Da ti kažem nešto, ja sam upoznao širom svijeta puno ljudi, ali ko što su Hercegovci, malo gdje ima. Ovo ti ozbiljno govorim. Prvo, za mene ljudi su lijepi, fini i nešto otvoreno, nešto što srcu paši. A vidiš kako ti lijepo pričaš. Onaj hercegovački naglasak. Ne, ali baš taj hercegovački naglasak. Sve u svemu. Kažemo ovako. Bosna i Hercegovina je u paketu kao Bosna i Hercegovina najljepša zemlja. Da. Sa onim ljudima koji gravitiraju u ovoj državi. Točno. I svim ovim prirodnim bogatstvima koje imamo. Da. Trebamo iskoristiti. Bravo. Želim ti svako dobro. I tebi, i obitelji tvojoj, da ste nam zdravi živi ako ne. Babanovac hotel. Ja se sjećam kad je samo on bio na ovom ovdje dijelu. Ništa drugo nije bilo. To je ovaj dio ovdje, tako? To je samo ovaj dio. Za nas je poznati hotel Pahuljica, a dole je početak ski lifta Babanovac 1 i 2, koji ima vještački snijeg, se proizvodi kad treba, kad ne treba, kad ne, kad fali nam ovoga, onda ide, tu se pravi vještački snijeg.
nosio. Odmaraš dušu on ovako. Baš. Daj mi reci kako se sviđa. Uđem ja često. Ja znam, vikendom dođem. Idi gore, brzo. A, to vikendom malo ovako, ono, kad god imaš slobodno vremena. Jest, ja znam, zavrlat auto ujutru. U 9, 10 dođem, budem vazdan tu i vratim. Šta ti, od te izvencije, sad pa sad. Malo dovedem, malo se izletaj, malo ovo, malo ono. Dobre? Baš ono fino što kažeš dušu, malo relaksiraš, odmoriš od svega. Nalazimo u Ecofis Laš. Znači, u blizini smo mini zoo vrta, smo u blizini ovih jelena, pa ćemo ići gore da vidimo mede, pa ćemo onda da idemo da vidimo ski liftove i tako dalje. Samo jednu stvar, Feri, da napomenem, da Ecofis u stvari ovdje priprema jedan veliki, ogroman projekat, što ćemo mi gledalci upoznati u jednoj drugoj priči, ako voda. Da. To su jedni veliki planovi, recimo, ovdje, za ovu planinu, za ovaj dio zemlje Bosne i Hercegovine. Pera Gudelj je jedan veliki Bosanac i voli Bosnu i u Bosnu ulaže i on u Bosnu dovodi investitore. To smo, to veliko što bi se trebalo praviti nije ovdje, zato što je ovdje već skučen prostor, nema dalje infrastrukture. Aha. To će biti noći dole u selu Mudrikama prema Šišavi, onaj dio gdje je već napravio jednu benzinsku pumpu. I tu se ostali trebaju da pravi ostali. Zadisao si mi se nekako. A jesam. 150 kila treba iznijeti od ozdo. 150 kila, dragi Feride. A već 2 kilometra idemo gore uzbrdo. Sve uzbrdo. Ja, Bože. Lako ću vam visi. Dosta. Hoće bombon tako. Hoće. Hajde. Eto. Prvo da ispita. Prije vas pratimo, moram da vam kažem. Ne. Sada vas prepozna po glasu. Odakle ste? Srebrenik. A iz Srebrenika? Jeste. I to došlo ovdje na planinu Malo Vlašić. Da, imamo tu vikendicu. Gdje mi reci kako vam se sviđa ovdje? Odlično, 10 godina mi dolazimo i super je odlično. To porodično ovako? Jeste, porodično. Sa djecom, ovdje? Jeste. Ali baš pratimo. Ja lično. Sinoć izašao u novi film, ono je Hajdi i Braj. Vidjela sam, izašla mi, ali nisam imala bateriju da pregledam. Ali i njih obavezno gledala sam, sve komplet. Hvala vam puno. Hvala i vama. Nalazimo na početku ski lifta Markovac, koji je za malo bolje skijaše, dolje se zaje malo slabije, za početnike. Ovo je već malo profesionalniji, zato što su staze malo, znači, malo kažemo, teže, malo veći za iskusne. Za iskusne skijaše i on izlazi skoro na 1500 metara nadmorske visine. Znači, vrh Markovca je blizu 1500 metara nadmorske visine. A u planu je, znači, da se ide na Pavu, koji je preko...
se nalazimo ski liftu Trosjedu u Ekofis Lašću, koji je na nadmorskoj visini 1300 metara. Ovo je moderni ski lift u stvari, ovo je najmoderniji ovdje sad trenutno. Da, trenutno je najmoderniji. I u stvari ovo je samo jedan dokaz one investicije koja se planira na ovom planini. Tako je, koja se planira u budućnosti idućih 5-6 godina. Jedna od ljepota i blagodati same planine Vlašić su ovi moderni ski liftovi koje inače ovdje, evo ove sad staze, dok se, svake godine se to doređiva i radi profesionalno, tako da je ovo nešto posebno u istinu. Evo najljepša slika pokaziva sve ljepote ove planine i ovi zdravi ljudi koji imaju jednu zdravu ideju da od ove planine napravi jedan pravi turistički centar. Znači, ovo sad što nam je govorio naš Ferid, u stvari, ti ulaganje tih miliona i miliona, u stvari, evo, želi da se investira u ovakve jedne projekte. Selo Mudrike. Tako je. I ovdje odrastao i onda je uzaludno pita čovjeka gdje je naučio na ovakvim lijepim vrletima čovjek dok hoda uči skijat odavde. Yes. I gdje mi kaži kako ovi sad, ovi koji dođu ovdje, kako se oni priviknu? Pa, zavisno od ljudi, neki se priviknu dobro, neki, jer prijetežno Vlašić je poznat potnik kao najveći broj turista dolazi iz Zadra, Hrvatska prijetežno, znači otvoće Hrvatske. Jer svi turisti su sa tih prostora. Zanjar je ovo malo nepoznanca, jer ovo je ipak planina, oni su naučili na neku kontinentaciju, malo blaže klime. U nas ovdje klima se tiče malo specifična. Danas, evo vidite, vruć večera, snijeg najavljiva, sutra je već... Već će biti velika temperatura i hladno to. Veća temperatura i hladno. Ja. Znači, temperatura se u noći u dani mijenja oko 20 stepeni. Aha. Što je za nekog podnošljivo, je podnošljivo je za nas, što smo mi sa ovih terena naučili navu. Benjo, vidi se po tvom licu, se vidi vrme rumeno, nema. Gdje mi kaži ovako još, Benjo, vi ovdje otprilike, i em što učite ovako ovu mlađu stalež i starije koji ne zna imaju volju, s tim tako i nadlijedate otprilike da ne bio kakav nezgodan pad ili nešto tako. Mi smo zato, ne kaže se džaba škola, čukula te, što se kaže, odlikuje akademišete da učiš. Bravo. Pokazivam ti praktično, znači, praktično ti, ako ne može da shvati teorijski, praktično mu pokažem, onda primjenjiva, jer učim neka djecu koja ima 4 godine i učim čovjeka koji ima 50 godina, koji nikad nije stao. Jer tu je neki blaga greška, noga se lomi, nešto, ali objasni se tu i sve to. Benjo, vidi šta mi je drago. Drago mi je da naš gorštak ovdje sa naše planine Vlašić ovako ono srcem priča i ovako dočekiva ove strance. Pa, nismo taki što se tiče. Ovo znam da su inače mještani sela Mudrike pravi domaćini ljudi na svom mjestu. I evo Benjo je jedan od takvih. Benjo, da te ne zadržajemo, da ti ideš dalje svojim poslom ako Boga. Hvala ti puno, da si nas zdrav i živ ako Boga. Trenutno se nalazimo ovdje ispod čuvene skakaonice na planini Vlašić. Ta skakaonica je već sad stvar ostane onako za spomenik. A ovdje dole ispod gledaju sami centar, strogi centar sad trenutno, znači i turistička atrakcija, tako? Da.
tu su hoteli, tu su skijališke staze, restorani i sve ono što je potrebno ovdje. Otprilike za nas vidimo jedan dio te omladine koja je došla ovdje nađe razonodu u ovim teškim danima. Feride, ovdje izuzetno svjež zrak. Zrak koji je pun onoga života, ono što se kaže. Ja sam čovjek koji ima asmu, ali ništa ne osjećam. Predivno je. Evo, mi smo u prirodi. Djeliće oko nas četnar, ovo je kretična murka, koja je jedan dobar proizvođač kiselnika, ona to pretvara, izvodi kiselnik, a vidimo da ga ima suko. Ovo je ta čuvinarska kolona koju su izvodili skokovi prije rata. Čak su i naši lokalci, mi smo nekad imali ovdje klub koji se bavio ski skokovima. Oni je trenirao Modrika. Iz sela Šišava Modrika, koji je trenirao prvi, koji je trener bio Rahmetli, jedan učitelj Safet Meleđa, koji je ovaj Vlašći pokrenuo maltene sa određenim još ljudima, koji su to, ali ono se tiče, ovdje su bio veliki potencijal tih sportaša koji su bili, samo je to trebalo malo da se, zato su to gostaci koji, samo ga treba malo usmjeriti, znači, ali eto. Da ovo iza nas je u stvari standardno svaki dan, s tim da sad su praznici, pa već kraj ljudi su otišli odavde, inače ovdje bude mnogo više naroda, tako je čitav zimu i zimski taj period. Dok ima snijega. Što možemo preporučiti, kazati svim ljudima koji imaju želju, imaju mogućnost da dođu da posjeti ovdje ove ljepote i da uživaju ovom čistom zraku. Današnjeg dana, 4.1.2020. godine, smo vam pokušali da pokažemo jedan dio atrakcije Vlašća i ljepota Vlašća iz sela Mudrika i ovi ostali mjesta koje smo danas obišli, Babanovca, ski liftova i ostale turističke ponude, koja je sa snimateljem Tutmić Mirsadom, kojim se ovog puta baš zahvaljujem što je On nije dolazio prije na ove dijelove naše. Sad je od ove godine, prošle godine pošao malo, nije, da vidi, da snimi. Znači, Maksu selam za sve gledaoce, Tutmić produkcije za sav narod. I ko je god željan da vidi prirodne ljepote, starina, ovdje ima svako svašta. Mi smo samo uspjeli danas jedan dio da snimimo, nismo mi uspjeli sve da snimimo. Znači, da dođe da, na Bujrum, na Vlašić, na ovu našu planinu i puno, puno pozdrava i selama sa Vlašića iz sela Mudrika, Ferid Meć.